Pažljivo me slušajte. Ovo je najvažnija stvar na kojoj radimo. Okupili smo ljude od najvećeg povjerenja i ovo moramo da pronađemo. Kristijane, donesi predmet. Više od 20 ljudi danima, nedeljama, mjesecima pokušavali su da pronađu samo jedno. Pregledali su više hiljada dokumenata, pogledali stotine sati videomaterijala, bezuspješno. Izgubili su nadu da će ikada pronaći ono što traže, a onda, kada su se najmanje nadali, To je to, imamo ga. Ovo 100% sigurno smo. 100% znam čovjeka. To je to, našli smo ga. pronašli su jednu jedinu aferu u koju Milo Đukanović nije umiješan. Morali su da proslave. Drage kolege političari, nije važno ko će biti predsjednik Skupštine, ko će biti ministar, ko će biti predsjednik vlade. Važno je samo da se Milo Đukanović i njegova kriminalna organizacija nikada ne vrate na vlast. Sjedimo svi za isti sto i dogovorimo se kako da branimo narodnu volju.